Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, Isus otpusti mnoštvo i uđe u kuću. Pristupe mu učenici govoreći: razjasni nam prispodobu o kukolju na njivi. On odgovori: sijač dobroga sjemena je sin čovječi. Njiva je svijet. Dobro sjeme sinovi su kraljevstva, a kukolj sinovi zloga. Neprijatelj koji ga posija je đavao. Žetva je svršetak svijeta, a žete oci anđeli. Kao što se kukolj sabire i ognjem sažiže, tako će biti na svršetku svijeta. Sin će čovječi poslati svoje anđele da pokupe iz njegova kraljevstva sve zavodnike i bezakonike i bace ih u peć ognjenu, gdje će biti plač i škrgut zubi. Tada će pravednici zasjati poput sunca u kraljevstvu oca svojega. Tko ima uši, neka čuje. Hvala Isus i Marija, dragi podsmo vaši. Od srca vas i danas pozdravljam pod još jednom smokvom. U današnjem evanđelju koje nam je Matej evanđeliza pisao, Isus objašnjava jednu zanimljivu prispodobu. No mene su dotaknule jedne riječi na koncu današnjeg evanđelja, gdje Isus kaže: tko ima uši, neka čuje. Zašto? Zanimljivo da Isus ovdje zapravo poziva na jedno svjetilo koje je za nas jako važno. To je prvo svjetilo koje mi pristupamo jedni drugima, a da dolazimo u susret jedni drugima, tada prvo ono što je važno jest naš vid, ali još više je važno ono što čujemo jedni od drugih. I zato je to osjetilo jako važno. Evo, često nam se možda događa da druge ne želimo čuti, a onda se to često preslikava i na naš odnos prema Bogu. Sjetimo se samo trenutaka u našem životu kada su nas neke riječi koje smo čuli dotaknule. I što se to onda u nama dogodilo? Ako su nas neke riječi dotakle, onda smo i mi zasigurno počeli mijenjati naš vlastiti život. Dopustili smo da te riječi koje smo čuli da uđu i u naše srce, da mijenjaju naš život. Zato bih ja danas možda pojačao, dodao ovoj Isusovoj rečenici na koncu evanđelja još nešto. Tko ima srce, neka čuje. Brate i sestre, dragi podsmo vaši, a da slušaš ovo riječ Božju, nemoj dopustiti da ona kroz jedno uho uđe, a na drugo izađe van. Nebo neka uđe najprije u tvoje uho. Pokušaj je zaista dobro čuti. A onda na koncu neka uđe u tvoje srce. Tada ćeš biti ono dobro sjeme i donositi plodove dostojne Božjega kraljevstva. Amen.